općenito njihove inicijative uvijek jedino imaju cilj nekakav PR. Dakle, oni su jučer teško poraženi, sjetite se pitanja zastupnika Mosta meni na aktualcu, gdje su iznijeli niz neistina, gdje su nas optuživali, da li to naš neuspjeh, ako nije neuspjeh, ako bude, ako ne bude. Uglavnom, to su ljudi koji su ovo vrijeme, kao što je dobro rekao Grlić Radman danas, ministar vanjskih i europskih poslova, za Hrvate u Bosni i Hercegovini nisu učinili ništa. No, zero. Baš ništa. Jedino što žele, žele nekakvu vidljivost i kritiku vlade, odnosno HDZ-a. Sada, kad su teško poraženi, s obzirom na ovo što su oni očekivali, da će se ili da se neće dogoditi, a dogodilo se odlukama visokog predstavnika, onda su jedan put, gle čuda, sjetili ideje o tome da se Komšića proglasi personom non grata. Šta nisu to predložili 2006? Šta nisu predložili 2010? Šta nisu predložili 2018? U svetu sad sjetili, nije se ništa promijenilo. Stalno jedna ta ista situacija. Ostalo, isto je rekao ministar Grlić Radman, Komšić formalnih susreta, ja sam sad 6 godina premijer, nije imao sa mnom jednom, niti smo se vidjeli u Sarajevo, niti je on došao u Zagreb. Koliko se sjećam, nije imao ni sa predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović. Mislim čak da je imao s Milanovićem, malo sta ljubav iz 2010. nije to više la mufu, kao što je bila nekad u crvenim šuškavcima. To je nekako evaporiziralo. Prema tome, ne znam što bi još sad trebali tu. Možda da ne ide u neku od emisija na Hrvatskoj, na nekom od hrvatskog televizija. To je jedino valjda sankcioniranje. A znači...